Jutros mi na ponudama na Googlu na internetu, znate, ono, izađene novosti, pa nekakvi članci. I sad koliko god ti te članke brisao i tamo stiskao da ne želiš primati obavijesti s te stranice ili tako, uvijek ti izlete. Tako je bio jutros jedan članak, predivan, romantičan članak, kako ja volim, ovaj, iz večernih lista, ono je veliko romansi ljubavi između nekakve epidemiologinje i jednog bivšeg političara poznate javne osobe. Dobra vijest je što su muškarac i žena, ajde to jedino dobro. E, ono što nije dobro to je da njemu treći, on ima tri braka iza sebe, ona ima tako djecu i od prije ne znam ili imala brak, nije li nije bitno. Manje važno, svakako totalni nered s jedne s druge strane, na stranu i to koliko je on stariji od nje, sve to na stranu nego kako je romansa počela predivno. Ono, ona je išla, nedostaje prošek, pa su u krugu tih snobovskih društava našli taj neki prošek, dobro, odlično. I onda, ovaj, i onda je on došao kod nje na cijepljenje, zamislite koja romansa. <laughs> Čovjek se išao cijepiti kod žene i osvojio je s time, ma predivno. Pa kako, kako vi mi mislite da su mi toliko glupi? Uglavnom, ne mislite vi ste to dobro prostudirali, većina ljudi je stvarno glupa i nekuži koje vi nama, nama gluposti i smeće svakodnevno šaljete i trujete nas. Znači, tu su silne poruke, da je brak ne vrijedi ništa, a ako, te, ako nisi pronašao osobu kako valja, možeš tražiti sto puta i tako dalje. Kao da, kaže, nije imala sreće s muškarcima, zamislite izraza, znači kao da igraš na loto s muškarcima. <laughs> Čudesno, čudesno, evo drago mi je da se gospodin cijepio, želim mu sve najbolje i zdravlje i, i puno uspjeha u budućnosti, želim da im cvjetaju ruže u toj njihovoj velikoj ljubavi, da potraje koliko god oni to žele i tako dalje, ali daj molim te vas isključite, nemojte mi ta smeća slati meni barem osobno, ako ljude to zabavlja, ako nje to zabavnije možda nego gledati neke serije ili ne znam šta, pa dajte ljudima nek se zabavljaju, ali onda recite mi smo, neoz... smo neozbiljne novine. Nemojte se smatrati nekim ozbiljnim listom i pisati tako smeće. Evo, ispričavam se što sam uopće udostojao se komentirati tako nešto.